U novoj epizodi serije Stranac u ogledalu najveće tajne konačno izlaze na vidjelo. Defne ili Azra ulazi u tajanstveni podrum, gdje će se otkriti najveća tajna te noći. Tamo će pronaći dokaz koji će promijeniti sve ravnoteže povezane s misterioznim tijelom. Sumnja Emirhana u Defne doseže vrhunac. Njeno čudno ponašanje i činjenica da zna sve tajne kuće kao i šifru sefa potpuno ga izluđuju. U podrumu Emirhan će ju uhvatiti i postaviti ključnu rečenicu. Kositi će doživjeti šok koji će promijeniti sve. Kućni radnik Said više neće šutjeti. Počet će ucjenjivati Hanzade zbog događaja iz podruma, stavljajući ju između dvije vatre, njen sin i tajne koje prijete da budu otkrivene. Doktor Pariš ne namjerava ostaviti Defne samu. Smatra Emirhana opasnim i produbit će svoju istragu da je zaštiti. Defne ili Azra ubrzat će potragu za tajnim telefonom, u kojem vjeruju da su svi dokazi koji mogu razotkriti porodicu. Veliko suočavanje između Emirhana i Defne i konačno otkrivanje tajne podruma biće vrhunac nove epizode. Svaka odluka, svaki pogled, svaka tajna sve donosi ogromne posljedice. Ali to nije sve. U podrumu se nalazi i Emirhanova nana, žena koja je u prošlosti zlostavljala Hanzade. Hanzade je ovu osobu zatvorila u podrum i sada njena tajna izlazi na vidjelo. Tajna nije od Emirhana, već Hanzade, a Emirhan i dalje pokazuje sličnosti s majkom i nanom svojim postupcima prema ženama.